Ćevape bih podijelio sa Tomaševićem, da ga malo bolje upoznam, ali sigurno ne bi sa Škorom jer on ima za ćevape. Dobar dan, pozdrav svima, ja sam dr. Han Vukušić, liječnik, psihijatar, rođeni Zagrebčanin. Teško mi je reći, ali sam Ober-50er, znači da imam preko 50 godina i skoro sve sam proveo u ovom našem lijepom gradu. Kandidiram se za gradonačelnika grada Zagreba ispred nezavisne liste Agramera, vaših sugrađanki i sugrađana. Sad smo u parku kod Bartola Kašića, to je inače, ovo iz Zvonimirova ulice su dijelovi grada gdje sam odrastao. Prvo sam tu živio kod pokojne bake, a onda smo se 90. preselili u ovaj kvart. Ovaj kvart čine i poznati po tome što su ljudi jako dobri i mirni, a isto tako i po nekoliko stvari kojih moram izdvojiti i slastičarnicu Jakšić, jer sam bio niz godina njihov susjed, koja je poznata po agramerskim delicijama i ima dugogodišnju, više desetljetnu tradiciju proizvodnja slastica. Prema tome, ako hoćete dobre kremštine, dođite tu kod nas. I jesam, kad sam bio klinjo, kurali smo se na film koji se zvao Ratnici podzemlja i svi smo imali svoje bande na Trešnjevci gdje sam tada živio, pa smo naš se zvao Zločesti dečki iz Voltinog, ali kad smo to napravili na zidu osnovne škole Rade Končar, dobio sam takve batine od starog da mi više nikad na pamet nije palo radi grafite, tako da možda zbog toga imam podsvjesno nekakvo utisnuto mišljenje da se to ne bi trebalo raditi, ali umjetničke grafite apsolutno podržavam. Ćevape bih podijelio sa Tomaševićem, da ga malo bolje upoznam, ali sigurno ne bi sa Škorom jer on ima za ćevape. Ilirska ulica nalazi se na Srednjacima. Briefträger znači poštar. Broj 3 spaja jedno mjesto gdje sam davno živio, Ljubljanicu, sa Središćem. Kao neko ko piše roman Agram 1899. znam da je to bila 1891. I to znam zahvaljujući pripremama za roman Marija Jurić Zagorka. Moram se osvrnuti na situaciju koju je Zagreb sada, za razliku od ostalih protokandidatkinja i protokandidata, koji se ponašaju kao da se pandemija nije dogodila. Znači, prva stvar što hoćemo napraviti je uvođenje naše markice zdravlja, koji će omogućiti svim imunima da se slobodno kreću, obilaze i dućane i lokale, na taj način održavaju gospodarstvo kako grada, tako i države. Druga stvar, šport je u Zagrebu uvijek bio važan, ali sada je strahovito važan. Nama su se djeca u prosjeku udebljala oko 5 kg ovih godinu dana pandemije i mi moramo otvoriti šport za sve kategorije građana kako bismo sanirali neke, a ako ne i većinu negativnih zdravstvenih posljedica pandemije. I treća stvar, želimo Zagreb učiniti centrom gamerske IT industrije jer Zagreb za to već dugi niz godina ima sve preduvjete. Svako prometno rješenje, počeo sa starim prijedlogom koji ide još iz 80-ih godina kada su nam Rusi kao klinički dug trebali napraviti metro u Zagrebu, koji rješava gužvu na tom potezu je dobra ideja i to podržavamo. Tužno je gledati kako se kompleks Cibone ruinirao od prijestolnice jednog velebnog športskog kluba do onoga što je danas. Znači, reanimirali bi tamo poslovne sadržaje, ali naravno i sportsku dvoranu u smjeru onoga što smo govorili da je sport danas, odnosno šport u Zagrebu iznimno važan. Trebaju, i to u cilju demografske politike koja mora ići na stvaranje novih naraštaja, međutim za to treba opet biti realan, ne davati lažna ili nerealna obećanja. Sve treba sagledati u kontekstu sadašnje ekonomske situacije u kojoj se Zagreb nalazi. Moja baka je živjela u ovoj zgradi, odnosno na broj 28 na 4. katu. Prvi susjedi su bili dragi Jakšićevi i ja sam tu kao klinjo odrastao u ovoj slastičarni i bio sam pretio do svoje 15. godine, a to mogu zahvaliti kolačićima iz ove slastičarne, kojima svakome preporučujem u umjerenim dozama. I kad govorimo o Agramu, agramerima, ovo je prava agramerska slastičarna.
Drage sugrađanke i sugrađani, pogotovo ovi mlađi, 16. svibnja iziđite na izbore, izaberite Agramere, izabrite na Zagreb.